Zdravo ekipa i dobrodošli u još jedan kreativni, zanimljivi crtački video. Danas sam odlučila naslikati kuću i to na kamenu. Kao što znate, stikere kućica sam već pravila, ali nikad vam nisam pokazala kako zapravo izgleda oslikavanje kamena i pretvaranje istog u kućicu. Ovdje imam svjetlomastere, ovdje imam i božićnu zvijezdu koja će uskoro postati uskršnja zvijezda budući da nije uvenula. Odlično, znači da je dobro zalijevam. A sad idemo po kamen. On bi se trebao nalaziti negdje ovdje. Uvijek redam kamenčiće po podu. I evo, našla sam prvi. Odmah pored saksije pas koju sam oslikala. Međutim, ovaj kamenčić je previše obal. Treba mi neki malo duguljastiji. Tako da ćemo morati zaviriti ovu kuticu. Sigurno se najveći kamen nalazi na dnu. A do tada, pogledajmo ove morske zvjezdice. Sa njima se Aleksa i Nikola najviše vole igrati. A sad ekipa, držite mi fige. Moja ruka će zaroniti unutra i izvući najveći kamen. I evo ga! Jedino što sam mogla odabrati neki malo lakši. Pa ekipa, da počnemo. Prvo da vam kažem da ovaj kamen zaista težak. Toliko je bubnu od moj 100 da sam se pitala koliko kilograma ima. Krenut ću od stepenica. A odmah ovdje desno nacrtat ću i vrata. Pored kojih će biti prozor. Iznad će također biti dva prozora i jedno srce. I nekoliko plavih tufnica, ne pitajte me zašto sam to uradila. Jednostavno ne mogu dočekati da vidim kako će moja kućica izgledati, pošto želim da bude plave boje. Krov je, kao što vidite, crven. A ovdje imamo jednu izbočinu koja bi mogla predstavljati dimnjak. Pa odlično! Mislim da se odlično uklapa. Stolarija na mojim vratima bit će žuta, kao i okna prozora. Ne mogu dočekati sa fasadom, tako da ću odmah početi sa crtanjem lozice. I kao i uvijek, vjeverica zaga prebacuje se sa jednog dijela crteža na drugi. Nikad se ne mogu fokusirati na samo jedan dio. Želim sve obojati odjednom. Stepenice za sad izgledaju malo dosadno zato što su sive. A kao što sam vam već rekla, kućica će biti plava. Tako da se bacam na najteži dio, a to je pravljenje fasade. Poslije nje će sve izgledati mnogo ljepše, pošto će moja kućica biti dosta veselija. Kamen sam po sebi baš i nije zabavan, osim ako nađete neki interesantni u prirodi koji po sebi već ima šare. Takve kamenčiće uopšte ne oslikavam, nego ih držim u svojoj posebnoj kolekciji. A sad da krenemo sa detaljisanjem. Samo da pronađem crni markerčić. Toliko često premještam svoje boje i bojice kao vjeverice kada zakopavaju lješnjake i kasnije zaboravim gdje sam ih stavila i ne mogu ih naći. Ali dobra stvar je da sam sve crne odvojila u ovu vrećicu. Zar to nije odlična ideja? Sve crne flomastere držati na istom mjestu. Oj, ekipa, zašto sam nacrtala ovoliko prozora kad ću završiti sa njima? Pošto želim da se bacim na crtanje cvijeća. Jedva čekam. Ali da bismo došli do omiljenog dijela, prvo moramo završiti neke stvari koje nam baš i nisu omiljene. Ali jedna od njih svakako nije crtanje crijepa. Uvijek sam voljela crtati i redati crijepove na svojim kućicama. A najviše me raduje što sa svakim idućim korakom i sa svakom bojom sve izgleda mnogo ljepše. Ne znam da li sam vam rekla, ali planiram ovu kućicu držati u dvorištu. Stavit ću je pored nekog drveta tako da će nas uveseljavati uvijek kada prođemo pored nje. Jedino nisam razmišljala o tome šta ako neka pčelica ugleda ovu kuću i pokuša ući unutra. Ili neka šumska vila. Za tu priliku morat ću napraviti kućicu u koju se zaista može uvući. Pošto je ova kamena zanimljiva za gledanje, ali nije baš iskoristiva u tom smislu. A sad još malo detaljčića na vratima. Nisam mogla izdržati tako da sam odmah počela sa crtanjem tufnica. Roze tufne okružuju moja žuta vrata. A sad moram sazidati stepenice. Po njima će biti razno razni kamenčići. Tako da će iz detaljisane izgledati mnogo, mnogo stvarnije. Isto ću raditi sa prozorima. Svako okno prozora okružit ću crnim markerčićem. Tako će sve još više doći do izražaja. A sad ćemo na tamno zelenu dodati malo svijetlo zelene boje. To će biti jedna lozica koja se pruža skroz preko zida kuće. A tek ćete vidjeti kako će izgledati kad procvjeta. Budući da je proljeće, sve cvjeta, budi se i miriše. Čak nekad razmišljam da li mi je omiljeno godišnje doba proljeće ili jesen. I red je na moj omiljeni dio koji sam jedva čekala, a to je dodavanje tufnica. Pošto je kućica plave boje, žute tufnice će se odlično isticati na njoj.
A sad je vrijeme za novu potragu, ovaj put za bijelim flomasterčićima. Tako da ću ih sve izdvojiti i ponovo posvijetliti neke dijelove svog crteža, zapravo kamena. Da li vi imate neke šare koje oduvijek crtate? Ja, na primjer, volim i spiralice. Također volim crtati sunce, oblačiće, a nećete vjerovati, čak i kišu na svojim crtežima. A jedan od omiljenih koraka u slikanju mi je dodavanje bijele boje, tako da imam jedan poseban markerčić za tu namjenu. Sa njom dodajem detalje tako da izgleda kao da je moj crtež obasjan. Jer bijela boja je zapravo kombinacija svih boja vidljivog dijela spektra. I ono što najviše volim kod nje je što se može miješati sa svim ostalim bojama, tako da ih možemo jednostavno posvijetliti. Ne želim da moja kućica izgleda kao neki strašni zapušteni zamak, nego kao vesela kućica u kojoj živi neka minijaturna ekipa. Možda mali vilenjaci koji nam čuvaju dvorište. Dugo sam razmišljala koje bih cvijeće mogla nacrtati. Najviše volim ruže. Međutim, ruže su bodljikave, tako da se bojim da ih zasadim u svom dvorištu i u svojim saksijama. Možda da se ipak odlučim na neko cvijeće koje po sebi nema bodljice. Bar dok mi dječica ne porastu. A sve ćemo začiniti fluorescentno žutom bojom. Pošto ne mogu živjeti bez ruža koje predivno mirišu, meni najljepše od svog cvijeća na svijetu, odlučila sam da će moja ruža biti puzavica koja se penje uz kućicu, tako da ne može nikoga ozlijediti, a izgleda prekrasno. Bijelom ću dodati detalje po gljivama, također ukrasiti malo saksije i dodati detalje gdje god su potrebni. Ovu saksiju ipak ću obojati u crvenu da se bolje vidi. I kako vam se sad sviđa moja kućica? Stalno je posmatram, ali uvijek mislim da još nedostaje neki maleckki detalj. Sa druge strane bih mogla naslikati kućicu u nekoj drugoj boji. Zar to nije odlična ideja? Međutim, kućicu prvo moramo još malo izdetaljisati. Crnom ću okružiti listiće i tako dodati malo sjenke. Mislim da će izgledati mnogo ljepše. Također dodat ću maleckke spirale po narandžastim krugovima i tako dobiti ruže. Jako jednostavno. Bitno je uživati u stvaranju. A dok smo se mi raspričali, u dvorištu je već izrasla zelena trava. Sad bi neko mogao reći da je kamen gotov pošto je oslikan. Međutim, mislim da je vrijeme za najljepšu stvar na svijetu, a to su gliteri. Pogledajte koliko novih sam sakupila. Najsrećniji gliteri od svih uskoro će ukrasiti moju kućicu. Međutim, ovdje je toliko raskošnih boja da ne znam kako da se odlučim samo za jedan. Ako me dobro poznajete, znate da sam izabrala njih nekoliko, tako da nećem ostati samo na ovome. Međutim, vrata mi se ovako baš sviđaju, kao da je po njima pao snijeg. Ovo su gliterčići leptirčići. Pogledajte koliko se presijavaju i koliko su im predivne boje. Baš me podsjećaju na proljeće. A posuću ih tamo gdje želim da su leptirčići zaista sletjeli. A to je cvijeće. Kućica mi se sve više i više sviđa. Znala sam da su samo gliteri nedostajali. Jednostavno ću ovako otresti ruke i kućica je postala magična. Morate priznati, čak i ako ne volite glitere kao ja, da ovako izgleda mnogo, mnogo zanimljivije. Jedino što moram ostaviti kućicu da se osuši. Jer sam je prije posipanja glitera prelakirala lakom za nokte. Ovaj put donijela sam svoju ladicu sa mnogo, mnogo zanimljivih perlica. Zašto kućica ne bi postala trodimenzionalna? Dodat ćemo još neke detalje po njoj. Naprimjer, kvaku na vratima. Šta mislite o narandžastoj školjkici? A na vrh bih mogla dodati neko srce. Ili džinovskog leptira. Ekipa, šta mislite o ovome? Sad imam svoju novu kućicu u koju mogu seliti, u njoj mogu slikati, praviti nešto kreativno, igrati se, maštati. O, jedino je problem što ne mogu ući unutra, morat ću se malo smanjiti. A vidjeli ste koliko je lako naslikati je. Samo vam treba kamen koji će izgledati otprilike ovako. Naravno, ne mora biti ovako velik. Eto ekipa, nadam se da vam se svidio i ovaj kreativni crtački video. Ako vam se svidio, lajkujte ga, a mi se družimo u nekom od sljedećih videa. Zdravo ekipa!